ovog okruglog stola na kojem su danas brojni stručnjaci, ugledni ljudi koji su se bavili sa energetikom u Hrvatskoj organiziraju i brojni drugi okrugli stolovi i da se razgovara o budućnosti Hrvatske, ali prije svega o energetskoj neovisnosti Hrvatske, kako bi upravo mogli postići to da generacije u Hrvatskoj žive bolje, da mladi u Hrvatskoj imaju šansu i perspektivu za rast i razvoj i da zajedno gradimo dobro društvo u kojem ćemo zajedno svi puno bolje živjeti nego do sada. Prema tome, zahvaljujem vam na dolasku, zahvaljujem vam na vašem vremenu i sada bih zamolio našeg moderatora Darka Lijovića da uzme riječ. Hvala vam lijepa, evo kao jedan od organizatora ovog skupa, ja bih još pozdravio naravno i gospodina Sekulića, malo omaška, dakle predsjednika sindikata Rafinerije Sisak. I isto tako bi vas obavijestio da smo zvali predstavnike sindikata HEP-a koji su nažalost bili spriječeni jer danas u isto vrijeme imaju svoje obraćanje javnosti vezano za ovu tematiku i još neke druge njihove stavove. Ovdje je zapravo otvoreno ključno pitanje zašto ne privatizacija HEP-a da bi se otkupila INA. Međutim, ja bih krenuo iz početka, da tako kažem, i rekao da se ovdje otvorilo u ovoj raspravi koja traje već skoro još malo mjesec dana, čitava gomila pitanja koji nemaju odgovora. Naime, ovdje uopće postavlja se pitanje ako mi želimo, a zaista i mi želimo u SDP-u renacionalizaciju INE, reći ću i zašto, postavlja se pitanje da li je uopće u ovom trenutku to moguće. Da li taj cijeli model pada već na činjenici da nije sigurno da li MOL uopće želi prodati INU? O tome ćemo čuti mišljenja naših stručnjaka danas. Otvara se pitanje naravno i da li je uopće ovaj model o kojem razmišlja vlada dovoljno financijski kapacitiran da uopće obavi tu transakciju. Ako privatizacija HEP-a nije dovoljna, tih 25%, da se otkupi ili reotkupi INA, čemu mi pričamo? Pa cijeli model odmah pada. Tu je čitav niz pitanja koje su se otvorila vezano za nekakve pravne aspekte provedbe modela IPO-a, koje podsjećam i to želim posebno istaknuti radi, ja bih rekao, i male manipulacije u javnosti oko tog pitanja. Činjenicu da smo i mi kao vlada Zorana Milanovića pokrenula taj projekt, ali sa sasvim drugim ciljevima, to želim istaknuti. Naš cilj je bio IPO HEP-a na način da HEP dobije novce, a ne da ti novci idu u proračun ili za neku drugu namjenu, nego da taj novac bude uložen u razvoj HEP-a, u nove projekte koji su bili vrlo precizno specificirani. Već u toj fazi je utvrđeno da postoje čitav niz pravnih ograda i problema koji sigurno ne mogu osigurati da taj model IPO-a HEP-a se provede u relativno kratkom vremenu. HEP dovede u situaciju da bude u lošijoj poziciji nakon što obavi taj IPO nego prije samog IPO-a. Pa koja bi to kompanija, koje bi to poduzeće išlo u takvu neizvjesnost? Nekom drugom, dakle u ovom slučaju državi, za realizaciju nekih vladinih ciljeva koje nemaju nikakve veze s HEP-om direktno. Možda i direktno da, ali direktno ne. To nema smisla. Drugo, svake iduće godine HEP je ostajao bez 25% ostvarene dobiti, koja bi išla tim novim privatnim vlasnicima. Pa možete otprilike procijeniti koji su to iznosi. Dakle, uz te dvije pretpostavke mi imamo alternativni model koji ne uključuje privatizaciju HEP-a. Prije svega svoju imovinu, sačuvati da svaku eventualnu razliku do onog iznosa koji je potreban projekt, kažem, uz pretpostavku diskontne cijene biti isplativ. Prvi problem koji se pojavio sa pravne strane je pitanje poštivanja prava Europske unije. Kao što je većini poznato, u prosincu 2016. godine Europska komisija protiv Republike Hrvatske pokrenula postupak takozvanog infringementa zbog zakona o privatizaciji INA. Postupak infringementa pokreće se kada jedna država članica krši ono što Europska komisija smatra sadržajem
trećim osobama prodavati svoj vlasnički udio u INA-i. Međutim, problem je što kroz istražnu praksu Europskog suda u Luksemburgu uz nekoliko iznimki ovakav način zadržavanja zlatne dionice nije dozvoljen i nije u skladu sa pravom Europske unije. Zbog toga komisija kontinuirano pokreće postupak protiv država članica koji u pravilu završavaju na sudu i od njih traže da se odrekne tih prava, koje u svojem poslovanju imaju i izrazitu političku komponentu. Međutim, mi u ovom trenutku, osim izjave predsjednika vlade, da Hrvatska neće prihvatiti priče, nemamo apsolutno nikakve druge podatke